Nakon usvajanja odluke o naplati parkiranja u Zaprešiću, Živi zid najavio pokretanje referenduma. Slavi se Dan Svetog Stjepana, prvog kršćanskog mučenika. U Mariji Gorici postavljene neobične jaslice s narodnim nošnjama iz svih krajeva Hrvatske. Dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. Na posljednjoj sjednici Gradskog vijeća grada Zaprešića najviše je prašine podigla odluka o naplati parkiranja. Odluka je usvojena tankom većinom glasova svih vijećnika, a sad je Zaprešički Živi zid odlučio pokrenuti referendum protiv uvođenja naplate parkiranja. Živi zid je protiv bilo kakve naplate parkiranja u Zaprešiću. Jasno je to na sjednici Gradskog vijeća naglasila Goranka Dorotić, jedina vijećnica Živog zida. Ova odluka, smatraju iz stranke, samo je još jedan oblik crpljenja sredstava iz džepova građana i upravo zato najavljuju skoro pokretanje referenduma. Pa mi iz Živog zida smo revoltirani bezočnim laganjem gradonačelnika koji nas je uvjeravao prije izbora da neće uvesti naplatu parkiranja, a sad ju pred Božić izglasavaju. Zato smo odlučili u prvom ili drugom mjesecu krenuti sa prikupljanjem potpisa za lokalni referendum protiv ovog poreza. I ovom prilikom pozivam sve udruge, sve stranke i sve građane da nam se priključe u toj akciji. Idemo pokazati HDZ debeloj koaliciji, kako su se sami prozvali, da ne može provoditi samovolju u našem gradu i da ne mogu izglasavati odluke suprotne volji građana. Prije pokretanja referenduma, Živi zid će morati dobiti zeleno svjetlo od Ministarstva uprave. Ako ministarstvo odluči da je referendumsko pitanje valjano, može se krenuti s prikupljanjem potpisa, a u Živom zidu vjeruju da to neće biti problem jer je nezadovoljnih građana puno. Pa po procjenama potrebno je jedno 4200 potpisa, ali vjerujem da ćemo iskupiti i više. Građani su protiv ovog nameta i mi kao oporba imamo moralnu obavezu da im omogućimo da se izjasne o tom pitanju. S druge strane, zaprešički gradonačelnik Željko Turk ističe da je referendum demokratsko pravo, ali i dalje smatra da je odluka o naplati parkiranja bila neophodna. To je napravljeno kako bismo promet u mirovanju u gradu, posebice u centru gdje je teško naći parking, stavili na jedan drugačiji novi nivo. A rekli smo na gradskom vijeću i da ćemo u roku od 6 mjeseci napraviti određene korekcije, poboljšanja, vidjeti dakle što je dobro, a što loše. I evo, vrijeme pred nama će pokazati kako i koliko smo s tim potezom napravili nešto dobroga u Zaprešiću, koliko nismo. A na optužbe da je naplata parkiranja uvedena samo kao novi namet građanima, odgovara da je grad novim proračunom izdvojio značajna sredstva kako bi se povećao životni standard u gradu. Ja želim reći posebice na temu kada se govori da je to novi udar na građane, da smo mi istovremeno u ovom proračunu bitno povećali naše gradske novce za školske knjige, da smo povećali naknade za rodiljne naknade, da su se povećale cijene vrtića, ekonomske cijene vrtića, ali nismo dirali roditelje. Dakle, preko 3 milijuna kuna dodatno smo uložili da bi standard građana bio na određenom nivou, odnosno da nema novih troškova. Tako da jasno odbijam tendenciju da je to napravljeno isključivo zbog skupljena novaca. Dakle, referendum prvo mora dobiti zeleno svjetlo od Ministarstva uprave, a ako se to dogodi, potpisi će se, vjeruju u Živom zidu, prikupljati u siječnju ili veljači. Dan nakon Božića katolici slave Dan Svetog Stjepana, prvog kršćanskog mučenika. Prema Novom zavjetu Svetog Stjepana su Židovi optužili da je lažno govorio o Bogu i Mojsiju, a na kraju ga i kamenovali. Danas ga se rado prisjećaju svi katolici, a osobito oni koji u obitelji imaju ponekog Stjepana, Štefa ili Šteficu, kako je i u slučaju naše iduće priče. Štefici Tomičić i njenoj obitelji božićno slavlje traje i danas. Uz tradicionalni blagoslov kuće, Štefici su u goste stigli i tamburaši. Prve godine se dogodilo slučajno da su prijatelji moji koji dođu svake godine s tamburama i pater se našli pred vratima, pa je ispalo jako zgodno, veselo. A ove godine me pater jako iznenadio, doveo nam je mlade, evo, čujem da su iz Pocu 7 mladi sa mandolinama, prekrasno je stvarno. Dok je s jedne strane Dan Svetog Stjepana razlog za slavlje, katolici u njegovim djelima i mučeništvu vide ikonu koju valja slijediti.
Ali evo odmah sutra, dan nakon Božića, vidi se da kršćanstvo nije samo romantika, veselje, radost, nego zahtjeva jednu žrtvu u kojem je potrebno uložiti sve u borbi za dobro, u borbi za Božju stvar. I evo, sveti Stjepan, on je svojom krvi posvjedočio da ima nešto vrijednije od ovoga života, a to je život vječni. Blagoslov kuća dugogodišnji je običaj u Hrvata, a katolicima pruža mogućnost osobnog kontakta sa svećenikom. Kao što je Bog došao među nas ljude i na simboličan način Bog ulazi u svaku kuću ulaskom službenika, svećenika, ministranata, koji posjete obitelji, čestitaju im, i ono što je isto vrlo važno, to je jedan osobni susret, jer inače, evo, kod nas u crkvi, kad bude 506 ljudi, ne možete sve ni vidjeti, ovo je jedan način da osobno svakom obitelji barem 5-10 minuta malo se susretnemo, i to je jedan lijep običaj koji bi trebalo zadržati i još ga možda malo još više poljepšati. Tradicija, naš običaj, tako su nas učili naši roditelji, uvijek se svećenik dočekivao s posebnom pažnjom, taj dan bi, ne znam, sve čistili u kući, mi djeca smo čekali pred vratima, tako i ja nastojim evo i nadalje da održim tu tradiciju svoju i da je to lijepo da te svećenik posjeti, jer smo katolici, vjernici. Uz blagdansku zdravicu i mnogo lijepih želja svim Stjepanima, Šteficama, ali i Krunoslavima želimo sretan imendan. Župnu crkvu Blažene Djevice Marije od Pohođenja dva tjedna će krasiti velike božićne jaslice autora Zlatka Belka Hunjaka. Jaslice koje zauzimaju cijeli prostor ispred oltara uljepčile su božićne blagdane mještanima Marije Gorice. Zlatko Belko Hunjak prije 7 godina započeo je s izgradnjom jaslica. Najprije je ostvario svoju ideju da na jednom mjestu predstavi narodne nošnje iz svih hrvatskih županija. Bilo mi je želja, pošto sam putovao, da iz svake županije dovedem male figurice u nošnjama. I to sam jednom tako rekao, i onda je tadašnji župnik, veličasni Kobešćak, rekao je to ćeš raditi u crkvi. I potrudili smo se da te godine nađemo gospođu koja radi te figurice. Pitali smo da li ona može to nama napraviti. Znači, svaka županija zastupljena je jednim parom. Ja kažem, to su nošnje koje su specifične, znači nešto karakteristično za tu županiju. I evo, tako smo ih postavili. Napravili smo malu Hrvatsku. Jaslice se sastoje od 80-ak figurica ljudi te velikog broja životinja i drugih prikladnih motiva. Naravno, svaka figurica savršeno je uklopljena u ovaj ambijent. Posebnost ovih jaslica su da tri kralja nisu kod jaslica. Tri kralja su kod grada, a šestoga će oni biti, šestog prvog, oni će biti ispred jaslica, jer tad su zapravo i došli, prate zvijezdu koja je i dovela do jaslica. Znači, to je jedna od ovako malo posebnih priča. A sve figurice koje su postavljene imaju isto tako svoju priču. Ako neko nešto radi, onda mora biti oko toga i okruženje. To ne može biti pekar u kovačnici ili, ne znam, onaj koji nosi žito da bude na polju negdje. Autoru je drago što su njegove jaslice odlično prihvaćene od strane župljana. Moram priznati da ljudi poštuju to, odobravaju i priznaju taj rad koji je ovdje. Da nema pomoći sadašnjeg župnika, velečasnog našeg Stjepana Barića i mojih prijatelja koji su, to je Mišo Bubalo i Franjo Begonja, mislim da bi ja sam teško to napravio. Znači, samo uz pomoć, uz neku želju i volju su se ove jaslice napravile. Mi smo ponosni da imamo ovakve jaslice. One se, možemo reći, u svaki prostor mogu lijepo uklopiti. Pogotovo u ovu staru crkvu u kojoj, evo, želimo spojiti ove tradicionalne stvarčice koje su tada moguće bile aktualne u Jeruzalemu, odnosno Betlehemu, na mjestu Isusova rođenja. Ponosni smo i zahvalni Bogu što imamo ljude koji su spremni žrtvovati i svoje vrijeme i svoje sposobnosti. Ja sam malo ove godine promatrao, kad se to radilo, tu je zaista uloženo strahovito puno truda. Tu treba
ne samo imati smisla, nego treba imati ljubavi. To se bez ljubavi ne može napraviti. Jaslice u Marijagoričkoj crkvi stvorile su pravo božićno ozračje i na prekrasan način dočarale vrijeme i mjesto Isusovog rođenja. Hvala vam na pozornosti. Stigli smo do kraja. Gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Do tad, lijep pozdrav!